Manje poznata od gadske Like rijeka Novčica u 29 km toka teče kroz srce Like i kroz središte Gospića. Njegovi stanovnici i njihovi prijatelji u ronilačkoj su ekološkoj akciji zelenom ukrasu grada odlučili vratiti stari sjaj. Nekada omiljena među lokalnim kupačima, danas uspavana ljepotica trebala je kozmetičko-ekološki tretman, svojevrstan podvodni peeling, temeljito čišćenje kako bi ponovno zablistala prije nove turističke sezone. Želja nam je ovim ekološkim akcijama zapravo očistiti je i ponovno na tim mjestima napraviti kupališta, šetalište i svakako je koristiti u turističkom smislu, odnosno u turističkom razvoju grada. Stoga su se unatoč lošoj vremenskoj prognozi u koritu rijeke, na dijelu na kojemu se već ove sezone planiraju brojni sportski sadržaj, okupili ronioci volonteri. U ovoj ronilačkoj akciji sudjeluje 30 osoba, to su članovi Nema Adrije Reski tima, specijalističkog ronilačkog tima DVD-a Jastrebarsko i brojni članovi HGSS-a Stanice Gospić. Ne možete vjerovati, mi se sad nalazimo samo jedno 200 metara od samog centra grada i ovo je zaista biser grada. Djeca se ovdje svaki dan ovim toplim ljetnim vremenima kupaju, da im omogućili oni koji nemaju mogućnosti, to im je blizu, otići na more i tu oni se tu provode svoje slobodno vrijeme. Naravno da nam je cilj da nam rijeka Novčica bude čista. Iako oku ugodna, kako bi bila stvarno čista, trebalo je zagrebati malo dublje ispod površine. Rijeka je, dubina je od 4 do 8 ili 10 metara, ali slaba je vidljivost. Evo i danas smo ronioci to potvrdili zbog dole te trave i mulja i toga. Znači, ovo je rijeka malo sporija, ima više sedimenta, zbog toga je jako puno drvećima okolo. I treba se jako oprezno roniti, jer inače za minutu ne vidite više prst pred nosa. Ronioci su, kako bi pronašli smeće koje može biti i opasno za kupače, morali doslovno pipati po dnu. I u takvim otežanim uvjetima svašta je isplivalo na svjetlo dana. To je najvjerojatnije zbog sinoćnih kiša koje su obilno padale, totalni je mrak, pa smo pipali po dnu. A izvadili smo jedan stari bicikl i dosta tih nekakvih predmeta koji mogu biti dosta opasni za kupače. Pa tako da me veseli ishod ove akcije. Pa našli smo dosta građevinskog materijala, oštrih predmeta, metala, konstrukciju starih siceva, od vozila, potencijalno opasni za ovo kupalište. Stoga vjerujemo da smo učinili dobro djelo s ovim, kako bi ovo ljeta se kupači sigurnije osjećali. Cilj ovakvih akcija, osim samog čišćenja, jest probuditi ekološku svijest kod lokalnog stanovništva, u čijem je dvorištu ovo sve i pronađeno. To je valjda ranije, nadam se da danas više nema tako nesavjesnih građana koji su tako znali svoj neki kućni otpad i kad nisu znali što bi s njim, pa onda najlakše bilo dovesti tu pokraj rijeke i baciti sve u rijeku, ali evo, ovo je već druga, treća akcija čišćenja rijeke, tako da nadamo se da je sad već veći dio toga izvađen. Za sve one koji još nisu dorasli ronjenju u sada već čišćoj rijeci, privid dubine mogli su osjetiti u lijepo uređenom središtu grada. Evo, osim ekološke akcije čišćenja rijeka Novčice, također se na glavnom trgu u gradu Gospiću, na trgu Stjepana Radića, nalazi 10-metarski bazen gdje svi posjetitelji imaju priliku potpuno besplatno zaroniti pod punom ronilačkom opremom uz stručni nadzor instruktora ronjenja. Jako lijepo sve, baš dobro. Ko da hodaš samo po dnu mora. Veliko zanimanje Gospićana za ronjenje, ali i za čist okoliš, svojevrsno je jamstvo da mladih ronilaca ni u buduće na ekološkim akcijama čišćenja na zelenoj rijeci neće nedostajati.